Onaj kome ljubav nije darovala krila, ne može se dići iznad oblaka pojavnog svijeta. A šta je ljubav? Da li mirisna ruža samo dobrim ljudima daruje miris, a lošima ne? Ili da li lampa svjetlo uskraćuje onome kojoj nije drag, a daruje onima koje voli? Da li drvo poklanja hlad samo ovima, a onima ne? Već eto hlad dadne i staru i mladu, i dobrom i lošem, poniznom i oholom, svakom živom stvoru pa i onom koga obara. Osobenost ljubavi je da ne bira, već jednostavno daje. Ljubav je shvatiti ružu i drvo staro, razumjeti njihovo porijeklo i zadaću. Sve ovo je nauk da bi i čovjek, koliko i gdje može, mišlju, riječju i djelom bio ruža, lampa ili grana blagoslovljenog drveta.